Sljedeća pojedinačna rasprava, uvaženi zastupnik Ivan Sinčić. Hvala vam gospodine potpredsjedniče Sabora. HRT je prevažna tema i naravno da bi se svatko trebao na nju osvrnuti. Postavit ću jedno pitanje u smislu kokoš ili jaje na početku svoga izlaganja. Dakle, je li neka stranka značajna zato što je puno na televiziji ili je puno na televiziji zato što je značajna? Vrlo bitno pitanje koje sam već prije postavio i na koje sam odgovorio. A odgovor je, ako vas nema na televiziji, ne postojite. Točka. Što se tiče Hrvatske radiotelevizije, ona je u teoriji zakonski javna, ali u praksi ona je itekako državna. Slažem se sa kolegama koji su rekli da kako dođe koja vlast, tako stavi svoje ljude. Rad Hrvatske radiotelevizije, nažalost, nije za pohvalu. Jedna od posljedica modela financiranja koje imamo je ta da imamo i 100.000 ovrha godišnje. Ja mogu reći nešto što vjerojatno nisam nikada sad rekao javnosti, da sam imao slučajeva u svojoj praksi, u svom aktivizmu, da su ljudi na dražbi gubili kuće, a jedini dom, znači, zbog TV pretplate. Za toga se zalažem, kao što je rekao kolega Kajtazi i spomenuo neke zemlje koje imaju drugi model financiranja, da se u potpunosti ukine HRT pretplata, da mi svi zajedno nađemo drugi model, da se ne otvori prostor za koje kakvi odvjetnički uredi zarađuju 10 puta više nego što je sam iznos ovrhe. Što se tiče političkog programa, za njega se ne može reći da je u službi javnosti. Prije svega je u službi aktualne vlasti, gdje se svodi na provladinu propagandu, koja god to vlada bila, a ne na informiranje i izvještavanje. Cilj je jasan, stvoriti naciju zombija, a ne svjesnih ljudi. Na to veliko pranje mozga godišnje se potroši 1,38 milijardi kuna, što je sramota za društvo u kojem 1,5 milijuna građana nema dovoljno ni za podmirenje osnovnih potreba. Scene pučkih kuhinja, skupljača boca, nezaposlenih i ovršenih građana na državnoj televiziji su veoma rijetke, a ispod su svake mjere da toliko utiču na javno mijenje da se očito stvari izmijene. Ako nema na televiziji skupljača boca, za velik broj građana njih nema ni u stvarnosti. U toj virtualnoj, bolje rečeno simuliranoj stvarnosti, sve je u redu, Hrvatska raste, reforme se provode, ljudi su sretni i problema nema. Što se tiče cenzure, navešću jedan osobni primjer, ne zato što mislim da sam toliko važan, nego zato što ga najbolje znam i zato što ne želim da se to ikad ikome ponovno dogodi. Naime, pred izbore, taman prije izborne šutnje, trebalo je biti održana zadnja politička emisija Nedjeljom u 2 i HRT-ov urednik, i voditelj Aleksandar Stanković na svojoj Facebook stranici, to je Facebook stranici Nedjeljom u 2, objavio je video u kojem postavlja pitanje, dakle on javno pita gledatelje, snimio je sebe, koga bi željeli vidjeti u posljednjoj emisiji pred parlamentarne izbore 2015. godine. Uz napomenu da će ugostiti onoga ko bude imao najviše prijedloga, odnosno lajkova. Natječaj je otvoren, to je trajalo, mislim, negdje dan i nešto. Na kraju je bilo nekih 800 komentara. Od tih cirka 800, ako se dobro sjećam, nekih 500 do 600 je bilo za jednu osobu. Slučajno sam to bio ja. Nekih 200-tinjak je bilo za Božu Petrova i neki drugi kandidati su tu također spominjani. Što radi urednik te Facebook stranice? Dakle, ono što je utrošio vrijeme da snimi i pozove građane, nakon dan odustaje i zove Božu Petrova. Nemam tu što puno dodati. Znači, mora biti Božu Petrov pod svaku cijenu. Ako po natječaju je dobro, ako onda bez natječaja. Mora biti, jer se je gurala takva agenda pred izbore. Ne moram reći ni danas da mi sude zbog toga što sam izrazio svoje nezadovoljstvo što su otkazana sučeljavanja, onako sramotno, zbog toga moram danas ići po sudovima, ali nema veze, očito sam ja kriv što sam rekao da je nepravda napravljena. Od zadnjih izbora nitko iz Živoga zida nije bio na Hrvatskoj radioteleviziji, ako se ne računa 4. program,
i Hrvatski radio. Nitko nije bio u Dnevniku, nitko nije bio u Otvorenom, nitko nije bio na kraju krajeva niti u bilo kojoj drugoj emisiji od velike gledanosti. Pitam se zato, je li to standard kojim se vodi javna televizija, da li je moguće da prvi puta u povijesti nije bilo toliko važno sučeljavanje u oči izbora? Tijekom predsjedničkih izbora prošao sam 6 sučeljavanja, od čega 2 na HRT-u, jedini sam prošao sva sučeljavanja. To je izrazito utjecalo na izborni rezultat i to svi znaju. Niko ne može reći da je televizija nebitna. Koliko je bilo sučeljavanja za parlamentarne izbore, ako ne uzmemo u obzir ono na Novoj TV u podne koje se prenosilo na internetu, nula. A i to nije bilo bog zna što. U podne za vrijeme radnog dana ili subote gleda prenos preko interneta. Tragedija. Tragedija za hrvatsku demokraciju, tragedija jer nema javnog sučeljavanja, nema sukoba ideja, nema predstavljanja programa kandidata, nego jedna usmjerena agenda. Na kraju krajeva to je reklo etičko povjerenstvo DIP-a. Reklo je da bi značajno utjecalo takvo sučeljavanje na izborni rezultat. Što se tiče pretplate, vratit ću se još malo na to pitanje. Nju naravno naplaćuju inkasatori, tamo barem gdje još nisu popisali da postoji TV aparat. Upadaju stanove i kuće, krše privatno vlasništvo, koriste neznanje građana. Što naši stari građani, umirovljenici koji su živjeli u bivšoj državi i nisu naviknuti još na neke propise ove zemlje, znaju postaviti se i zaštititi svoje privatno vlasništvo. Nažalost, mnogi ne znaju, pa im preko njihove volje upadaju u kuće. Hoće li se sutra i vlasnici mobitela naći na redu da se njima naplati TV pretplata, ako znamo da se naplaćuje čak i za posjedovanje laptopa? Zbog svega navedenoga, ovo nije prva rasprava o HRT-u, ja ne mogu poduprijeti ovo izvješće, jer mi savjest ne dopušta, a također htio bih reći da HRT, dakle u sklopu svojih programa, izbjegava u potpunosti javnu raspravu po pitanju ukidanja RTV pretplate, iako velik broj građana smatra da se radi o pljačkaškom nametu i traži drugi model financiranja. Eto toliko. Hvala vam.